ponosom predstavljamo najinteligentnije rješenje na području poreza i računovodstva, KR Profi. U internet pretraživač unesite www.računovođa.hr. Nakon što unesete svoje podatke za prijavu, korisničko ime i lozinku, možete pristupiti svim informacijama na portalu KR Knjižnica za računovođe. Kao što vidite, možete potpuno personalizirati upotrebu portala. Moji favoriti vam omogućuje da članke pospremite u određenu mapu ili kreirate novu za buduće čitanje. Kao pretplatnik dobivate i mogućnost na postavljanje pitanja u kategoriji Moje pitanje, na kojega vam besplatno u najkraćem mogućem roku odgovaraju iskusni i priznati stručnjaci. KR Profi je zlatna igla u plastu sjena. Djeluje po principu Google, ali s dvijema bitnim razlikama. Prvo, traži riječi koje imaju jamstvo aktualnosti i ispravnosti. I drugo, izabire iz baze porezno-računovodstvenih informacija kako biste našli svoju iglu u plastu sjena. Velika prednost portala je njegov pretraživač. Već pri nekoliko natipkanih slova nudi niz zadataka što vam omogućuje da traženi pojam nađete čim prije. Za točnije traženje portal također nudi mogućnost sužavanja rezultata traženja. Ako vas zanima, na primjer, obračun PDV-a pri izlasku iz sustava PDV-a, na predmetnome području označite traženi pojam PDV i onda obračun PDV-a. Na taj način ćete najbrže doći do tražene informacije. Riječi također možete pronaći gledajući njihovu aktualnost. Članci s logom jamstvo se konstantno ažuriraju u skladu sa zakonodavnim promjenama. Logo arhiva označuje bogatu arhivu članaka. Koristi vam u primjeru kontrole ili ako morate provjeriti vašu prošlu odluku. Rubrika Najnovije prikazuje najbolje zadnje objavljene članke, zakone i odgovore na pitanja. Također možete na portalu naći pravne propise pod kategorijom zakonodavstvo. Pogledajte također praktične informacije o porezima, računovodstvu, gospodarskom razvoju, zakonu o radu i drugim područjima, uz pomoć kojih ćete naći sve potrebno za obavljanje redovnog poslovanja. Ako želite razmjenjivati mišljenja s drugim korisnicima portala, pridružite nam se na forumu. Nakon što ste se odlučili da je KR Profi idealno rješenje za sve koji se pri obavljanju posla susreću s porezima i računovodstvom, ne zaboravite na prednosti koje dobivate. Pristup informacijama na bilo kojem mjestu i u bilo koje vrijeme gdje imate pristup internetu. Jamstvo aktualnosti i točnosti. Rješenja priznatih stručnjaka s praktičnim primjerima. Bogatu arhivu članaka. Mogućnost korištenja besplatnog servisa odgovora, pročišćene pravne propise, zakoni, pravilnici, odredbe iz područja poreza i računovodstva, a godišnji pretplatnici ostvaruju popust od 30% na sve seminare iz naše ponude tijekom cijelog trajanja pretplate. KR Profi, zlatna igla u plastu sjena.